ekipe dobrovoljnog vatrogasnog društva Kašina. Prvenstveno prije vama čestitke na ordenu prijateljstva koje vam je udijelio ruski predsjednik. Našu ekipu inače čini 9 članica. Ovim putem ispričavam 3 cure koje nikako nisu mogle doći, ali eto ga. Mi smo višestruke prvakinje grada Zagreba, višestruke sudionice državnih natjecanja. 2016. godine po prvi puta osvojili smo državno natjecanje u Puli, te samim time osigurali smo plasman na vatrogasnu olimpijadu koja se održala prošle godine u Filahu. Tamo smo zauzele 3. mjesto i brončanu medalju. Dobar dan i lijepi pozdrav svima. Ja bih htjela reći da mi je izuzetno drago što su se danas djevojke odlučile uključiti u našu stranku. Vjerujem da će biti aktivne i u našem forumu mladih. I drago mi je što sve više mladi prepoznaju našu stranku kao mjesto gdje mogu politički djelovati. I evo, ja im zahvaljujem danas na tome. Da se vratim na temu. Sutra ćemo o svim temama u 11 sati u gradu. Ovdje samo o stranci. Mogu vam samo reći sljedeće. Da sve ono što činim zadnjih 28 godina u hrvatskoj politici je samo ima jedan cilj. To je kako da poboljšamo život običnog čovjeka. Nikakvih drugih ja nemam pretenzija. I to ću činiti dok god budem živi, dok god budem na čelu trenutnog rada i trenutno stranke Rada i solidarnosti. Nema uzvišenijeg cilja i nema uzvišenijeg posla od tog posla. Ja to živim i drago mi je danas da su to mladi ljudi prepoznali. Mi ćemo svaki tjedan ovdje imati presicu, nećemo držati nikakve političke govore i mitinge, djela govore više od riječi, imat ćemo presicu. Kako je govorio pokojni predsjednik Tuđman, i drago nam je da ulaze mladi svi stališa. Danas je ovdje jedan od najplemenitijih poziva, to su vatrogaskinje, odnosno vatrogasci. Ja sam i sam vatrogasac. Polagao sam u Čučerju. U Kašini, ne u Čučerju. I hvala mladoj dami našoj. Hvala na osvim priznanjima i titulama. I hvala što ste došli da dijelimo isti svjetonazor.